mogu vam potvrditi da jučer oko 13.30 sati u Piškorovcu došlo je do nasilja od obitelji od strane 27-godišnjaka prema nevjenčanoj supruzi koja je u naručju držala dvoje djece. Ženska osoba i jedno dijete su u događaju zadobili tjelesne ozljede te su zadržani na liječenju u županijskoj bolnici Čakovec. Počinitelj je uhićen i u tijeku je kriminalističko istraživanje kako bi se utvrdile sve okolnosti ovog događaja. Pa u tijeku je kriminalističko istraživanje pa će se sve te činjenice i okolnosti utvrditi nakon kriminalističkog istraživanja.